Želim govoriti o temi od koje mnogi roditelji u našoj situaciji podsvjesno bježe i društvo općenito. O tome se jako malo priča. Ovaj puta nije riječ o medicinskim nalazima niti terapijama, riječ je o onima koji tu našu borbu i svakodnevicu gledaju svaki dan iz prvih redova. Danas pričamo o braći i sestrama djece s poteškoćama u razvoju. O tipičnoj braći ili kako to narod govori, zdravoj braći. U psihologiji postoji jedan specifičan pojam, sindrom staklenog djeteta. Taj termin nije izmišljen na nekoj Facebook stranici. Prva ga je javno objasnila Alicia Maples još 2010. godine na jednom TEDx govoru, jer je i sama odrastala kao i zdrava sestra uz brata s teškim dijagnozama. Zovu se staklena djeca jer mi roditelji, u onom kaosu od bolnica, terapija i svega toga, često kao gledamo ravno kroz to zdravo dijete. Fokusirani smo isključivo na ono dijete koje ima kao više problema. Struka tu ima konkretna istraživanja. Novije studije, poput one iz 2022. koju je provela znanstvenica Imogen Hanvey, nadam se da sam to dobro izgovorio, pokazuju da ta djeca imaju strašno težak mentalni teret. Psiholozi to zovu parentifikacija. To je pojava kada dijete puno prije vremena osjeti obavezu preuzeti ulogu odrasle osobe. Oni jako rano nauče čitati sobu, čitati ljude, shvate da su mama i tata na rubu živaca i pod stresom i onda donesu nesvjesnu odluku: ja neću praviti probleme, moje potrebe nisu bitne. Zbog toga, prema istraživanjima, ta djeca žive s ogromnim neosviještenim osjećajem krivnje, samo zato što su oni zdravi, a njihov brat ili sestra nisu. Zato u tišini pate i postaju savršena nevidljiva djeca. I tu dolazimo do još jedne stvari koju je znanost dokazala. Istraživanje iz medicinskog časopisa Journal of Pediatrics pokazuje da ta zdrava djeca ne postaju samo tiha i povučena. Oni upadaju u takozvanu zamku ekstremnog perfekcionizma. Što to znači u praksi? To znači da to zdravo dijete podsvjesno zaključi: moji roditelji pucaju po šavovima oko brata, pa ja ne smijem donijeti kući lošu ocjenu. Ja ne smijem napraviti ni najmanji problem. Ja ne smijem tražiti pomoć. I onda se to stakleno dijete pretvara u klinca koji je savršen odlikaš, koji je uvijek poslušan i koji sve rješava sam. Mi roditelji, ali i cijelo društvo, takvu djecu onda hvalimo. Tapšamo ih po ramenu i govorimo kako su samo zreli za svoje godine. Ali psiholozi i terapeuti upozoravaju da je ta njihova zrelost zapravo mehanizam za preživljavanje. Kad odrastu, takve osobe često postaju oni ljudi koji ne znaju postaviti granice, koji u svojim vezama stalno spašavaju druge i koji pokušavaju svima ugoditi. Zato velike populacijske studije pokazuju da zdrava braća i sestre u odrasloj dobi imaju znatno veće šanse završiti u zdravstvenom sustavu zbog kliničke anksioznosti ili depresije. To nije samo neko naše nagađanje, to su konkretni medicinski podaci. I o ovome se počelo pričati i kod nas, na sreću. Naša autorica i terapeutkinja Nastja Kulović u svojoj je knjizi Kud si krenula pisala baš o tome. Izdvojio bih jedan stih iz te knjige. Duboko vjerujući da će moja sestra umrijeti ako na nju zaboravim, zaboravila sam na sebe. I to je savršen primjer situacije kod staklene djece. Idemo to sad primijeniti na našu vlastitu situaciju. Petar ima svoje potrebe, svoje vježbe, svoje lijekove, svoj neki ritam. I ako on ima loš dan, cijela kuća se prilagođava. A Seka, ona je tu, ona je zdrava, oko nje ne treba letjeti. Od nje se očekuje da bude strpljiva jer bratu je kao teže. I tu mi roditelji upadamo u zamku. Zaboravljamo da i ona ima pravo biti ljuta, frustrirana i zahtijevati našu pažnju. Da se razumijemo, mi smo svjesni te situacije i mi dajemo sve od sebe da to ne radimo. Seka ima svoje tjedne aktivnosti, upisana je u plesni studio, hoda po natjecanjima iz matematike, redovito odlazi u šetnje ili vožnje s mamom ili sa mnom. I baš se trudimo što se toga tiče, ali naravno bude dana kad se Petar slini više nego obično ili kad ga nešto boli pa nam se poremete svi planovi i na kraju ispašta onda ona. Imamo tu sreću da se stvarno zna sama igrati i zabaviti, ali kad veli da joj je dosta i da želi društvo, opet se potrudimo da jedan bude s njom.
Sad dolazimo do onog dijela koji meni osobno stvara najveći problem, a i vjerujem svim drugim roditeljima. To je ono prešutno očekivanje našeg društva, pa i šire obitelji, ono famozno pitanje, a tko će brinuti o njemu kad vas jednom ne bude? I onda se svi nekako okrenu prema toj tipičnoj zdravoj braći. I da budemo jasni, to nije njihov posao. Braća i sestre djece s poteškoćama u razvoju nisu tu da budu doživotni njegovatelji. Njihov jedini posao je to da budu braća i sestre, da se igraju, da se svađaju, da se vole, a kad odrastu, njihovo pravo je imati onda svoj vlastiti život, svoje vlastite obitelji. Nisu dužni staviti svoj život na pauzu, jer ih mi kao roditelji nismo znali osigurati. I tu je poanta mojeg videa. Da bismo zaštitili tu djecu od tog nepravednog tereta, mi moramo preuzeti odgovornost za sebe. Mi, roditelji njegovatelji, se često uništavamo. Radimo do mraka, ne spavamo, ignoriramo vlastite bolove, odgađamo preglede, ali idemo malo razmišljati. Ako mi fizički ili psihički izgorimo, tko onda preuzima taj cijeli teret? Bake, djedovi? Opet ta zdrava braća. Briga o vlastitom zdravlju nije naša sebičnost. To je doslovno najvažnija obaveza prema našoj djeci. Seka voli Petra, Petar voli Seku. Neka to tako i ostane na toj bratskoj razini. A teška logistika mora biti isključivo naš problem. Ovo su teške teme, ali ako ih mi nećemo otvarati, tko će? Pišite nam dolje u komentare, imate li vi kakvu bolju ideju ili rješenje? Treba nam jako puno vremena da uskladimo pisanje i snimanje ovakvih videa sa situacijom koju imamo. Zato, ako vam je ovaj video imao smisla, stisnite taj like, preplatite se na kanal. Nažalost, tako taj YouTube algoritam funkcionira i na taj način jedino gura naše videe ljudima koji bi mogli od svega toga imati koristi. Hvala vam na gledanju i vidimo se za 2 tjedna u novom podcastu. Ćao, čao. Ne, moramo ga naučiti. Tu mu damo, može? Još mlijeko. Hoće još je, to sve moramo popapati. Ma puniš se još mlijeko. Hoće još, ja. Gdje je mlijeko? Gdje je mlijeko? Tu unutra želučak mine. Da. Ja.